Pripreme za popis su završene, odgode neće biti, a muslimani i bošnjaci ostaju odvojene kategorije, rekao je direktor Agencije za statistiku Zdenko Milinović. Također, objedinjavanje ova dva pojma nakon popisa je moguće, samo ukoliko se to odluči na razini Bosne i Hercegovine, kazao je Milinović. U bazi podataka koja će se formirati nakon popisa, mi moramo imati sve ponuđene odgovore. Bez obzira koji je to odgovor, bez obzira da li je to odgovor, evo, neću uzmati muslimane i bošnjake, uzet ću primjer, recimo, Roma, ili ako se neko izjasni kao cigan, to su dva različita odgovora i ti odgovor će imati svoje različite šifre. Milinović tvrdi da preporuke međunarodnog monitoringa ukazuju da statističke institucije moraju zadržati izvorne podatke i da nemaju legitimitet za sastavljanje bilo kakvih odgovora u popisu. Mi u obradi podataka, znači u procesu obrade podataka, moramo svakom odgovoru dati njegovu šifru. Eventualna daljnja spajanja tih šifri, ako se postigne dogovor, nije nikakav problem, statistika i agencija će postupiti prema dogovoru, znači i po pitanju Bošnjaka i muslimana, a i po pitanju drugih skupina koje će se kroz popis do koje će se doći podaci. Bosanski, srpski i hrvatski jezik su ponuđeni u samoj popisnici. Bošnjački jezik ne postoji, kaže Milinović. Svaki drugi odgovor koji osoba da se upisuje, da li je to neki strani jezik, njemački ili engleski ili nije bilo koji drugi odgovor i on se onda šifrira. Milinović je naveo da Agencija za statistiku radi prema zakonskim propisima i samim tim ne snosi odgovornost za, kako je rekao, politizaciju ovih pitanja. Ja nemam namjeru podnositi ostavku, ja radim sukladno zakonu, radim sukladno, evo, vidjeli ste i standardima Evropske unije i statističara Ujedinjenih naroda koji su dali određene preporuke za provedbu popisa. Konačni izgled popisnice je završen i ona će vrlo brzo biti objavljena u službenom listu i dostupna javnosti.